Elektrostrojarska škola Varaždin u novoj školskoj godini upisuje četverogodišnje i trogodišnje programe obrazovanja. U četverogodišnje programe upisat će se učenici zainteresirani za zanimanje elektrotehničara, tehničara za mehatroniku, tehničara za računalstvo, medijskog tehničara, web dizajnera i tehničara za poštanske i financijske usluge. Svi ovi programi omogućuju stjecanje znanja potrebnih za polaganje državne mature na višoj razini i nastavak školovanja na tehničkim i srodnim fakultetima i veleučilištima, ali i zapošljavanje u struci. U trogodišnjim se programima učenici mogu školovati za zanimanje bravara, tokara, elektroinstalatera, elektromehaničara, elektroničara, mehaničara, autoelektričara. Svi se školuju po jedinstvenom modelu obrazovanja, te za zanimanje grafičara pripreme i grafičara tiska. Posebni uvjeti upisa u ova zanimanja uključuju ugovor o naukovanju s licenciranim obrtnikom ili trgovačkim društvom, te liječničku svjedodžbu medicine rada. Škola učenicima nudi fakultativno učenje stranog jezika, učenje za stjecanje njemačke jezične diplome DSD. U školi djeluje strukovni centar izvrsnosti za elektrotehniku koji u novo opremljenom suvremenom kabinetu pruža učenicima pozitivno okruženje za istraživanje i rad u području elektrotehnike, novih tehnologija i robotike. Na krovu škole nalazi se zvjezdarnica u kojoj je smješteno nekoliko teleskopa. Koristit će redovito učenici uključeni u fakultativnu nastavu astronomije, te polaznici programa astronomije koji djeluje u sklopu Centra izvrsnosti za fiziku, ali i svi drugi zainteresirani učenici iz naše škole i drugih škola. U školi djeluju prva školska televizija i radio Novi Val, pa se učenici mogu uključiti u rad televizije i radija u redovnoj nastavi ili izvannastavnim aktivnostima.